Evo, kiša nas prati svaki dan, bar negdje padne, bar pola sata, sat. Negdje vas danuša bude, ko što je bilo prekuće kod nas ovdje u Srednjoj Bosni. Ma bude svudje to leto, ja znam za ovaj dio gdje sam ja. I šta sad, šta nas čeka? Kažu prognozeri, do kraja mjeseca maja sve će biti ovako. I onda, početak juna, sve će biti ovako. Ali nadati se da neće biti leda, grada, nekakvih vjetrova, nevremena. Hajde što bude pljusak, padne kiša i eto, hajde. Ali da ne bude to cijeli dan pljusak, ne bude vjetar koji nosi crepove, krovove, klizišta. Da ne bude grad koji je već više puta na više mjesta u okolini uništio sve usjeve. Dešava se nešto, ali to je sve za proljeće normala, iako taj led grad to rijetko bude, ali eto ovdje svaki dan negdje bude. A ja koliko sam vidio, većinom tuzlanski kraj i nešto se dešava tamo, srednjobosanski kanton, tuzlanski taj, rekao sam, i nešto krajina, ali ima i prema Drini. Tako da ova Bosna Hercegovina je okupirana, osim što je Hercegovina, mislim, oslobođena tih neprilika ili možda je nije oslobođena vjetrova i kiši. I kiša zna uništiti usjeve. A šta sad? Znači, do kraja maja, još ova 3-4 dana, ovako je, evo, kiša pada, rominja, bilo je lijepo vrijeme do 2 sata i sad do 2 dokad će biti, ne zna se, onda će poslije prestat, neće biti ni oblaka, cijelu noć bit će zvijezde, sutra dan opet malo sunca, pa opet drž ne daje kiša, nevrijeme, vjetar, saharski pjesak se najavljuje, najgore je kad ono ugrije, ko što je svaki dan ugrije, do 1 do 2 zapeče, baš u nas parina. I onda kad gruhne, negdje led mora past. E to nas uništava. Hajde što padne kiša, to je normala. I početak juna isto tako. Sunce, kiša, sunce, kiša. Pa eto, nadat se da će se ustabilit. Tamo, posle prve dekade juna, bar tako kažu, i da ćemo onda konačno imati malo odmora od neprilika vremenskih. Evo sad u ovom nastavku ovog govora slijedi tabela kako to sve izgleda, kako su oni tamo neki prognozeri predvidjeli i njihovi ti aparati, meteo alarmi i tako dalje. I to bi bilo to. Šta će biti, bit će, to mi ne možemo spriječiti, tako da nemojte neke sikiracije se praviti stresove. Ko je sklon tome, bolje da popije čim ustane neki hap, što kažu naš narod, hap, hapove koristi. I budi da ti je svejedno, šta ćeš ti, ne možeš ti promijeniti. Nemoj praviti sebi probleme. Već prihvati to i šta ćeš, nadaj se bolje. Eto, sad u narednom periodu slušajte šta će, kako su prognozirali i čujemo se, dobro zdravlja vam želim. Zbog toga spriječite stresove.